jesmo, naravno. Naravno da jesmo, već smo prošli tjedan definirali tko će postaviti pitanja i u kojem polju i kome. Naravno, nećemo reći koja su pitanja, jer baš ne želimo im dati priliku da se, da se pripreme. Želimo čuti po mogućnosti, po prvi puta, neke iskrene odgovore, mada, evo, povijest nas uči da se to neće dogoditi. Da se to neće dogoditi. Šta, pitanja su postavljena tako da se dotiču najaktualnijih pitanja i problema u zemlji, koja smatramo da trebamo rješavati i da oko njih treba graditi što širi društveni, ali i politički konsenzus kako bi se ta pitanja riješila. Što očekujete sutra? Mislimo, će biti žestoko. Pa gledajte ovako, da, ja znam da je to uvijek pitanje medijima da li će biti žestoko i to da pa da bude klikabilno. Nama je nešto drugo puno važnije, a to je da vidimo zapravo postoji li neko zajedničko razumijevanje što su to ključni problemi i postoji li nekakva zajednička ideja kako ih treba rješavati i mogućnost dogovora oko toga. To do sada nije postojalo, zato se ne nadamo puno. Odgovori koje smo dobivali do sada od premijera nisu bili odgovori na pitanja koje smo postavili, nego uglavnom neke njegove ad hominem primjedbe koje se uglavnom tiču toga šta je neko negdje nekad radio, buko ili ne znam šta. Dakle, na nekoj toj razini koja je nama neprihvatljiva kao dio političkog dijaloga. Međutim, evo ja ću sad reći, dakle, od osobe koja je osvojila treći mandat, ima treću svoju vladu, imamo svako pravo očekivati da je unutar 8 godina nešto naučio o mogućnostima poštivanja pa i političkih protivnika i gradnje političkog dijaloga koji se ne temelji na osobnom i na vrijeđanju, nego na idejama i prijedlozima rješenja. Kad bi se time borili, ko ima bolju ideju ili rješenje za neki problem, tada sam sigurna da Sabor ne bi imao najnižu ocjenu kao državna institucija u Republici Hrvatskoj.